Ovo su surove strasti. Tada! Ovo je bio zvuk dizanja Windowsa. <laughs> je, je. Verzija, ne znam, 5, ako ne 3. Stevica Kukarski je poduzetnik. Neki bi rekli, serijski poduzetnik. Ono nužno, ne? Bi čovjek koji puno priča. Trenutno mu je strast firma Locodels, koja se bavi dostavom paketa. Oni se... Predstavljaju kao Uber za pakete, zar ne? Ili su ih tako prozvali? Da, tako smo bili prozvani, što je super, ali uh, Lokodel se u osnovi bavi organizacijom gradske dostave i optimizacijom procesa u dostavi. Koristeći dostupne resurse na tržištu, a to su taksisti, vozači Ubera i mali dostavljaki. Stevica yeah. je uspješan uh, poduzetnik. Hvala ti na, na tituli. Ali mislim da prvo trebamo raspraviti što znači uspješan. Aha. A, ako pogledamo nas trojicu ovdje, a, moramo reći je uspješni smo, a, sjedimo u ranu prije podne, pijemo pelin, pivu i mineralnu. Ako je to... Prvu, prvu rundu. Da, to prvu rundu. Ako je to pokazatelj uspješnosti, yes, ok. <laughs> mislim da puno ljudi će pitati gdje treba potpisati za tako nešto. Da, mislim da. Zavisi s čime se uspoređuje. Ili s ekipom koji bi to bio 14 pelin ili šesta piva. <laughs> da, da, upravo to. Tako dakle da ja um, puno ljudi miješa um, uspjeh i veliku količinu novaca ili puno ljudi miješa uspjeh i slavu. To ano? ne mora, to ne ide nužno jedno s drugim. Um, Kako bi im rekao da je uspjeh? Može uspjeh da radiš ono što želiš. Da radiš ono što voliš. Dobar. Odnosno, ako radiš ono što voliš i još za to dobijaš novac, po meni to bi bio nekakav uspjeh. Ali onako duboko intimno smatram da je uspjeh ako se osjećaš slobodno uh -huh. uh, u životu s onim što radiš. Sad naravno, jako je teško da osjeća se slobodno ako radiš za prosječnu plaću, radiš posao koji ne voliš. Uh, nazivno to radiš 8 sati dnevno, ali to radiš 10 sati dnevno. E sad, s ove naše strane, odnosno s moje strane, radiš ono što voliš i radiš to za plaću koja nije definirana. Jel to ono hrvatski, kako bi rekao, hrvatski poduzetnički prosjek? ja ovako ja... Minimalac. Iskreno, moja priča poduzetnička počinje 2003. Deku. I uh, sada sredinom drugog mjeseca, u stvari, će biti uh, 15 godina od osnivanja od prve firme odnosno od startanja poduzetničkog života. Čime si se sve bavio? Ovo ti nije znači prva firma. Ovako, znači ja sam tamo negdje 99. prelistavao novine, reda Dobro. radi, jer je tadašnja cura tražila posao. Uh -huh. Ona je bila nešto starija od mene, tamo manje diplomirala na faksu. Ja sam zaključio da ne bih studirao i primijetio sam oglas jedan gdje traže programera. Pa s obzirom na to da sam ja znao programirati u Delfiju, javio sam se fore radi. Istovremeno sam honorarno radio na radiju, na radio jaske. I otišao na razgovor, nakon dva razgovora dobio posao. A, I tri tjedna sam tamo radio u hardveru, što je bilo super, dok mi jedan dan to stvarno nije dosadilo. ta firma je programirala u Kliperu, to je jedan vrlo stari programski jezik. I odlučio sam zaraditi nekakve novce dodatno Napisao sam novi program za radio, jer sam istovremeno honorarno radio na radio kao voditelj. Aha, još uvijek si radio, znači radio si na radio i onda si radio Tako još kao programer i onda si još išao honorarno... Fušat, fušat. Red, budimo iskreni. Pokazao, mm -hmm. u četvrtak sam uzeo knjigu, a, naučio kliper do subote, u subotu napisao software za radio, u nedjelju prodao to radio za 300 varaka, jej... A, uh, nisam mogao izdržati pa sam se utorak pohvalio šefu. Antone, gle ja u fušu napravio softver, pitao me koliko dugo radiš u Kliperu? Pa evo, dva dana. U mali, imamo posao za tebe. E, tad sam shvatio da bi mogao ja u nekom trenutku otvoriti nešto svoje. To je trajalo to nekakva promjena četiri godine. A, uh, no. Jel to bilo više da si razmišljao ili si nešto aktivno radio pa nisi baš našao sada mogućnost ili kako to je? Pa ajmo ovako, te kraj 90-ih, početak 2000-ih bilo je puno teže pokrenuti posao nego sada. To je, isti, to, je. To, je to je činjenica. Da. Drugo, uh, zakon o radu sprečava djelatnike uh -huh. da rade isti posao s kojim se bavi njihov poslodavac. Da. I onda kad sam dobio ponudu da pređemo u drugu firmu, da im razvijem kompletan softver, zaključio sam da je pravo vrijeme za napraviti nešto. Uh, I onda sam uvjetovao toj firmi i rekao, ok, napisat ću vam softver, ali pravo na softver ostaje u meni, prava na kod ostaje u meni, pravo na ime ostaje u meni. Oni su rekli, ok, mi se ne, mi se ne mislimo baviti razvojem softvera. Znači, nekom si napravio softver koji treba njima za specifičnu... Tako je. A radilo um, se o ERP-u, znači ono, softveru za knjigovodstvo. Ono što je meni ful interesantno je kako si se tako dobro postavio. Imao si koliko, 23 godine? 24. U to je bilo dvije da. i prve. Na znači, 22, 22, godine. 22 godine. Mislim, to je poprilično dobar stav pa, za 22 ono vrijeme to je... Mislim, realno da. i danas je takav stav. <laughs> da, da. Teško je nas ljude. ovako uh, Prvo, uh, ja to tad nisam shvaćao, danas to jako mm -hmm. shvaćam, tako da sam u stvari zahvalan uh, mom prvom direktoru Hrvu Ilizatoviću uh, iz centra MCS koji mi je dao priliku mm -hmm. da to radim. Mm -hmm. uh, stvarno sam mu duboko zahvalan, nisam mu nikad to rekao, nadam se da ću... Koliko sada zapošljaš ljudi? Uh, sada u lokodel se najviše imao 15 ljudi uh -huh. koji su radili kad smo trebali krenuti u žestoko širenje po uh, regiji uh, ali s obzirom na nedostatak sredstava tada onda smo srezali to sve tako da trenutno u što se sa tiče u hrvatskoj radi ukupno troje ljudi uh, i to ne full time uh -huh. uh, i 50 vozača uh -huh. a i razvojem tog softvera za, za novog klijenta u stvari sam zaključio da će to biti početak moje firme zašto uh, zašto ne Mislim, da, nije zašto to teško. Ne? Da, to, da. to je jedno od pitanja koje me motivira da. u why not. Da. Uh, mm. Zašto ja tu ne bih mogao? Uh, što bi mene trebalo spreći da ja napravim nešto što bih htio? Da. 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 Mm. I tako je i bilo. Uh, dvije godine nakon tog dila sam se odlučio samostaliti. Istovremeno kad sam pisao taj softver mislim da mi je to bilo najproduktivnije razdoblje u životu, sam bio u vojsci, u civilki, gdje sam radio u upravnom sudu, gdje sam radio na njihovom sustavu za obradu spisa. Tako da sam de facto pisao dva različita softvera u isto vrijeme i producirao, to će developerima biti zanimljivo, nekakvih 2 tisuće linija obje, objektno orijentiranog koda dnevno. Lijepo, lijepo. To je, to, to je bio fun stuff i to je trajalo jedno 4-5 mjeseci. Da. Ovo, kak si odlučio se baviti programom? po sruci nisi ferovac, zar ne? Ne, nisi ne, ja sam programera. ovako Ja sam uh, odustao od ekonomije uh -huh. U stvari to na prvoj volji nakon tri ispita Zato mi se nije dalo čekati Po četiri, pet sati Da bih došao s pismenog na usmeni uh -huh. Sporo sve skupa ili konkretno ispiti? Ne, ispiti Ispiti ko ispiti, to nije problem Ali uh -huh. problem je ako uh, ispitivanje treba početi u tri A profesor se ne pojavi do pet uh -huh. Prije toga to sevica si bio na uh, strojarstvu, zar ne? Da. Ono što je meni super, uh, nešto što sam izvukao iz tog jednog predavanja je The Art of Quitting. E to je. To je sad dvosiklimač. Znači sevica da. je ono vrlo brzo nakon uh, upisa na strojarstvo uh, jednostavno onak. Odusta. Da. Što, je, što gledaš kao jednu od važnijih odluka u životu. Uh, možda Ili najvažniju. Mm -hmm. Možda najvažniju jer. Uh, prvo treba imati hrabrosti i snage za odustat mm -hmm. odnosno priznat uh, pogrešku mm -hmm, mm -hmm. Uh, u mom slučaju sa strojarstvom nakon uh, pete gimnazije je bilo vrlo jasno kad su počele vježbe iz nacrtne geometrije ja to ne mogu mm -hmm. to nije bilo lako priznat sebi i reći ja to zaista ne mogu mm -hmm. uh, bez da se i ubijem da se potrudim. E, jesi od toga. li, da, jesi li onak prolazi ono kroz, ne znam, stanje onak, ono, nisam dovoljno dobar i to. Prije nego si napravio ono odluku, idemo to srezati. Ne, ja, si onak poprilično brzo rekao, gle, to nije za mene. Ja sam odluku donio u 15 drugog. minuta. Da, baš to, evo. Znači, taj dio me interesira, jer onak, ono, hrpa ljudi, ono, radi na nekom radnom mjestu, znači, ne isporučuje, ono, svoj maksimum ili na nekim fakultetima gdje nemaju zadovoljstvo, zbog XY y drugih kriterija nastavljaju se baviti s tim, a zapravo onak, ono, svako je dobar u nečemu, samo trebamo naći taj okvir, zar na? Da. I što prije si priznat kao što si ti napravio, gle, postoje nešto drugo za mene, jeli? Ili reći, odnosno reći, uh, to nije ono što ja želim. Uh -huh, uh -huh. E, sad možemo na to gledati kao na sebičan odabir jer uh, ako roditelji od tebe očekuju da studiraš uh, ako društvo od da, tebe da, da, to, to su očekuje na cijeli, onak, ono skup da stvari dječu... e sad uh, ako jer netko ko zapravo ono je se zajebo sa odabirom faksa ono nakon par mjeseci da. onak i to je isto jedan bitan kriterij ono kak reći tati mami da ono gle ja to ne bi da ne treb, po mom mišljenju treba znati svoje želje i mogućnosti i samo to i biti dovoljno iskren prema sebi neki dosegnu tu emocionalnu zrelost s 15, neki s 18, mm. neki s 30, da neki nikad. Mm -hmm. I tu je, tu je onda osnovni problem uh, koji ljudi sami sebi rade u životu. Mm -hmm. Da li postoji znači, nekakav skup kriterija, skup okolnosti koji se mogu dogoditi da ti kažeš, evo, logodel je sada zatvoren, gotova stvar, idemo dalje? Pa dogod uh, ja imam nekakav thrill, dogod mene uzbuđuje to što radim uh, i... Pa mogu reći emocionalno zadovoljava i dok god moja vizija nije ispunjena to je to ja to želim raditi. to to je to znači neki su natjeravali loptu neki su programirali jer ja sam znao da od lopte ne možeš ništa imati nakon trideset mislim osim duple pive a od programiranja u najgorem slučaju imaš gušt to što radiš iz današnje perspektive ljudi koji natjeravaju loptu imaju gušt u toj lopti ja to tada nisam shvaćao ali danas sam dovoljno zreo da priznam da postoje ljudi koji imaju gust koji je drugačiji od onog mojeg u podcastu Surove strasti upoznajemo ljude koji su strastveni u onome što rade. Ovo je podcast za preživljavanje u surovoj stvarnosti. Pridružite se Sašite Nodiju i Ivanu Vorasu u otkrivanju što pokreće uspješne, motivirane ljude. Ljude koji su strašću, predanošću i vizijom postali kreatori vlastitog, a i naših života. I ono najvažnije, saznajte kako su to napravili. Slušajte Surove strasti bio si radijski voditelj, bio si student, na barem dva faksa za sada sam, ne znam. O, tri? Tri, koji sam, O, bio sam ja i na prometu. O, i na prometu. Da, to je, bil, to je bilo... Čekaj, to se završio, ne? ovo se ne vidi, ali vidio se znak je bilo oblačenja plavo novčanica. Plavo, da. plavo kover, da. da, o, da znači, isprobao si puno stvari. Da. da. Okay. da, da. I, to, i to, to mi je postao nekakav motiv u stvari koji mi se provlači kroz život a, da me nije strah isprobati, Aha. vidjeti a, radi li to za mene ono što očekujemo od toga mm -hmm. a, i ako ne radi ok ta flak baj. I ono što si naglasio isto u jednom predavanju, ono važnost biti Jack of all trades. Da. E to je. Jack of all trades je. I mislim, a, to je, mislim da to nije lako. Mm -hmm. a, Razlog, jedan od najvećih, mislim da je najveći razlog zašto sam odlučio tako je u tim 90-ima jako dobar posao, jako dobro plaćen posao su bili programeri telefonskih centrala. No, da, vjerujem, da, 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 da. Ekipa koja je radila u Eriksonu, siemensu i stvarno su znali posložiti čuda od tih centrala, bili su jako cijenjeni. Ko je kužio od 95 da telefonske centrale neće postojati više 2005. super. Puno ljudi nije skužilo. Mm -hmm, zašto? Znam neke <laughs> <laughs> To je tehnologija. Tehnologija se užasno brzo razvija. I u tehnologiji se može raditi bez ikakvog problema od 18. do 35. samo tako. Mm -hmm. Ali nakon 35. ja imam 38, skoro 39 sad, to više nije to. Nemamo mi više taj gric i tu upornost za nove stvari ko što može imati netko od 20, 21, 22 godine. Ali imamo iskustvo. I to iskustvo i takav način razmišljanja tada treba ili dijeliti s mlađima ili voditi mlađe. Mm -hmm. Sve drugo u tehnologiji nije dobro. Koliko god meni bio gušt danas programirati, to nije ono što ja smijem raditi. Jer... Kad ja programiram vezano uz firmu, Uh, ja imam problem, zato ja ne radim svoj pravi posao. Da. Mm -hmm. on je drugi dio koji je zapravo ono što donosi, ja tako dana, je. da tako kažem, ako ćemo... Tako ne... je. Uh, da, tako, da. tako da je programiranje danas meni postala ona lopta uh, mojim vršnjacima kad sam imao 15 godina. Mm -hmm. Što bi rekao da je pojedinačno najbolja poslovna odluka koju si donio? Davanje otkaza, okay. odnosno izlaženja iz partnerstava uh, prekidanja poslova koji nisu imali perspektivu a pazi zajednički nazivnik a? da, uh, <laughs> da. odustajanje pravovremeno pravo pravo odustajanje i pravovremeno rezanje je po mom mišljenju puno puno bolje uh, nego uh, tvrdoglavo guranje ali opet uh, ne treba miješati tvrdoglavost i upornost mm -hmm. jer uh, bit uporan uh, Znači, biti otvoren. Da. Da. Biti tvrdoglav u većini slučajeva znači da se ne sluša i ne gleda što ide. A, mm. Ima jedna dobra priča a, a, kako kreirati novi proizvod ili kako testirati novu uslugu. Mm -hmm. a, u početku su uvijek neke emocije, neki feeling da mm -hmm. stvar može biti dobra. I u onom trenutku kad se počnemo zanositi tim feelingom, stat a, okay. i napraviti plan što trebamo zadovoljiti uh -huh. da taj fil, da se potvrdi taj feeling. I odmah nakon toga ići to raditi. Ne više od dva tjedna, ne više od mjesec dana. Uh -huh. Znači, ne trošiti vrijeme, ne trošiti život, da. Uh -huh. da, da se potvrdi 500 pretpostavki, nego vrlo brzo odabrati pet pretpostavki koje treba potvrditi u što kraćem roku. U onom trenutku kad se te pretpostavke potvrde, to znači da se onaj naš gut feeling od ispočetka potvrdio i onda nastavljamo raditi s tim. Mm -hmm. Da tako je bilo s Flockeldsonom. kako super, znaš, super. kako znaš da recimo si nisi da, da sam sebi ne prodaš priču. Znaš tako što... da počneš raditi. Ok, znači kad počneš, ako ne počneš raditi onda onda se prodaješ priču okay. i, i zašprehavaš se i Jel super si jel, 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 jel ti si dogovorio da si počeo raditi i onda um, ti se taj feeling ubrzo promijenio. Da, dobro, da, da puno puta. Ja sam da. napravio gomiletinu aplikacija razno mm -hmm. raznih tipova, bacio mm -hmm. na tržište i onda vidio, aha ne radi ok, dan. Ne, da, ne, nema smisla da, to. Meni, ono što je meni konkretno interesantno taj uh, proces odlučivanja. Znači kako stvaraš odluke, koliko ti treba da stvoriš onu odluku. Jer ovo, ovo mi je super, taj zajednički nazivnik ono zna kad odustat, ono kako znaš točno ono da je nešto potencijalno dobro i kako znaš unatoč tome kad je to nešto dobro e ok više mi to nije Sestat? dobro više mi to nije dobro a imamo imamo vaš živi primjer od uh, prošle godine mm -hmm. u prvom mjesecu uh, kad smo trebali krenuti sa širenjem uh, po regiji i to baš žestokim širenjem i u jednom trenutku smo shvatili uh, da nećemo moći imati financijsku potporu kao što mm -hmm. smo imali do tada mm -hmm. a okay. u igri je bilo 15 ljudi Uh -huh. Hrvatska, Slovenija, Austrija i Bratislava. Uh -huh. Uh -huh. Znači Slovačka. To nije malo ljudi. I četvero ljudi odnosno petoro u Saudijskoj Arabiji. Uh -huh. uh -huh. I u jednom trenutku smo shvatili da nešto ne miriši na dobro uh -huh. i meni je trebalo dva tjedna uh -huh. da donesemo odluku okej, okay, nećemo se igrati, nećemo kockati, uh -huh. nego ćemo jednostavno. Uh, 11 ljudi reći hvala uh -huh, bravo uh, to je, meni je trebalo dva tjedna, uh -huh. ta dva tjedna su užasno dugo prolazila, uh -huh. uh, to nije bila laka odluka uh -huh. uh, i s tim u vidu da sam mislio da mogu još to malo produžiti. Uh -huh. dva tjedna, pa ajde, kud sam dva tjedna razmišljao mogu još jedan dana uh, nakon toga sam shvatio da sam to mogu napraviti u pet dana upravo to, znači jedna stvar, znači koliko firmi postoji zapravo di ono ljudi na svoju štetu uh, nisu spremni ono na taj reality check i reći kraj. Mislim osobno znam x primjera, ne, ne dva tjedna ili mjesec dana nego godina, da, da, da. godina ovoga, di osoba nije spremna napraviti rez na kraju je. Na kraju to da. mora napraviti, dovede se ono u bezlaznu situaciju. Da. Znači koliko je, koliko je u biti bitno onak, što prije donijet. Odluke, odluke treba donositi uh, najbrže moguće. Zato što zato sam i rekao, ne postoji loša odluka, postoji samo odluka koja nije donesena na vrijeme. Uh -huh. I mm -hmm. to je to. Slažem se. Uh, vezano na odluke, još jedna stvar. Uh, Mijenjaš li ih? Mm, ako se promijene okolnosti, da. O, imaš primjer? Znači da si da nešto ono, odrišito rekao ne i taj ne se pretvori u da. E, to, to je sad razlika. Ja, ja nemam odrišito. Ja kad kažem ne, to je ok, ne, ali. Mm -hmm. I, mm, imaš li da, pa onda da se pretvori u ne? A, ili imaš u, u, da, ali? uvijek imam da, ali. uvijek imam da, ali zato što ništa nije super određeno. Okay. A, znači, ništa nije zapisano znači, u kamen. kad se ženio, rekao si da, ali. A kad se ženio, <laughs> <laughs> to je bilo da <laughs> e a, tako da a, čvrsto donošenje odluka i onda neuzmicanje ni milimetra to je način pregovaranja mm -hmm. koji ima smisla ako pregovaraš s osobom koja je s druge strane ista takva mm -hmm. Mm -hmm. A, ali ako pregovaraš s osobom koja nije takva ili koju treba voditi a ti se zbog svoje pozicije dovodiš u situaciju gdje bi mogao iskoristiti tu osobu ili tu firmu, uh -huh. onda, po mom mišljenju, treba stati. Uh -huh. I treba odraditi i i reći, ok, to to ne bi trebalo ići tako. Uh -huh. o, ovo nije dobro za tebe. Da li to uvodiš da onda, recimo, tipa, ne znam, što power play, odnosno nejednakost u, u pozicijama između pregovarača ili misliš na nešto drugo? Ako moramo pregovarati, o, onda definitivno nismo na istoj razini. Dobro, ali principi, okay, ako... ako se dogovaramo, dobro. on to je partnership Aha, i onda pustimo znači, Dogovor, preg... Dogovor od pregovora. Da. Okay. Nešto s čim imamo u stvari jako puno iskustva, to je privlačenje investicija. Uh, mm -hmm. Kod investicija mm -hmm. su pregovori. i uh, Ili je investitor taj koji ima sredstva, a ti ih jako trebaš. I ti ih jako, jako trebaš. Mm -hmm. To baš nije onda neki guš pregovor s tvoje strane. Mm -hmm. uh, ili si ti hotshot, pa imaš ponude. Mm -hmm. Tako da je uvijek uh, razina kao vaga, na jednoj strani pola kila na drugoj strani kila i pol. Zamislite no, normal, st staru vagu kako izgleda na taj mm -hmm. način, koja je razlika u visinama da. to je to. Mislim da uvijek naravno bolje biti hot shot nego, jel... Jesi li da. ti jel uh, U tom okviru. Uvijek je po mom mišljenju bolje biti underdog ili izgledati kao mm -hmm. underdog. Mm -hmm. okay. Underdog znači uh, neko na kog nitko ne obraća pažnju dok mm -hmm. nije prikasni mm -hmm. mm -hmm. A onda kad je prekasno, kad underdog postane ozbiljan igrač na tržištu, onda su drugačiji uvjeti razgovora i, i pregovora. Kako, je, kako je Stevica gradio svoj mindset? Znači, ono, preko tih prvih poslova, pa, reko, pa onda radija, pa onda ovoga, si svoju prvu firmu, bila je neka aplikacija, jel? Je nešto bilo između? Da. mislim da je vrlo važno razdoblje tada bilo, tamo 1991. I moje ispunjenje je bilo programiranje, čitanje, ali mm -hmm. čitanje je bilo od uvijek. Mm -hmm. I onda kad sam upisao srednju školu, Civilization. Sad, uh, Civilization je strateška igra koja je pred 25 godina bila puno jednostavnija nego danas, ali koncept je ostao isti. Razvijanjem strategije na taj način, odnosno tineđera koji je igrao to, mislim da je moralo jako puno utjecat na mene. A istovremeno sam igrao još jednu drugu igru, uh, Formula One Grand Prix od uh, microprose -a. To je super prastor na atariju još, gdje sam najvjerojatnije izvježbao, sad baš kad razmišljam o tome, izvježbao ovu situaciju da kad radim nešto što mi se sviđa, uh -huh. da to onda radim bijesomučno. I dečki su mi dali nadimak Monca, zato mi se staza Monca užasno svidjela. Uh -huh. I ja sam po 3-4 sata dnevno vozio tu stazu, namještao bolid dok nisam napravio najbolja vremena. Stvari je radila. Al, da, to je ono što se radi kad se uči nešto što je zanimljivo. Što da, je... da. I sad, kako ima malo dijete i kako sam se neko vrijeme istraživao neuralne mreže, mislim da, da je to igranje civilizationa i uh, FNGP utjecalo na mene da se moj mindset razvije mm -hmm. na taj način. Mm -hmm. Možda baljezgam i, i pričam gluposti, ali ima nekih poveznica u tome kad se, mm -hmm. da ima. Kad se posloži. Mislim, sve ono što radimo intenzivno da, da. i dugo pogotovo u godinama kad se formira da. Jeli, ma, mindset i način Korak na i Jesi vidio neku situaciju tipa a, šta ja znam, nekog čovjeka koji, koji, koji si pokazao ili koji si odmah skužio da ti treba biti uzor, mentora da od nekoga možeš učiti što, to, to, je dobro pitanje, opet na malo retrospektive u stvari ili introspekcije. A, tamo krajem 80-ih kuklinac sam bio relativno duhovan. A, što znači duhovan za tebe? A, religiozan. Okay. I a, jedna od stvari koje sam u stvari pročitao i naučio u Bibliji, mislim da se nije smjelo ići na vjeronauk, to nije bilo nešto što, što se smjelo, je bilo da a, ono, ne ima idole. To mi, je bil, to mi je bilo jako to, to je dosta utjecalo na mene jer većina poruka iz većine normalnih religija su ok. I ovo je bilo dobro i, i tako da ja u stvari nemam idole. Či nemam a, nešto na što bi se ugledao. A, ne volim se i ne želim se uspoređivati nisakim zato jer je svaka osoba na svoj način posebna, jedinstvena, drugačija. A, I svaka osoba je odgovorna samo za sebe. Ako sam se ja dobro razumio, znači ti nemaš a, idole u onom smislu ljudi, ali imaš, idealiziraš ideje. Možemo tako reći. Ideje. da Da, mo možemo tako reći. Znači nećeš ono, ideju povezati s osobom, nego ne. ćeš vidjeti ideju bez osobe. Tako je. Okay, tako je. I, I ono što smatram da uh, svaka ideja mora donositi uh, ne greater good, ali uh, mora dobro utjecati na društvo u kojem se odvija. Znači nemaš kriptovaluta? Uh, ne kockam. A, ajmo reći to tako. Ja se to baš uvijek mogao ispoštovati? Uvijek. Uvijek, uvijek, zelo... uvijek je to izašlo na neki način van. Uh, I to je u jednom dijelu slučajeva onda i radilo blokadu. Jer uh, ako ne vidim da projekt može raditi nešto više od čiste zarade novaca, meni on osobno nema smisla. I kod takvog ga ne mogu raditi. Uh -huh. To je nije, nije to lako. Uh, definitivno, ali kod takav ne mogu ne mogu ni ni savjetovati, mentorirati startupe koji rade uh, projekte koji će, gdje je cilj samo zaraditi novac. Uh -huh. s njim cool, uh -huh. super, ali novac mora doći kao nus produktu onoga što radiš. To je zapravo za tebe poduzetnik. Poduzetnik je osoba koja ima ideje i želi ih ostvariti. Samo to. Samo to. Samo ništa drugo. A poduzetnik ne mora biti uh, privatni na tržištu, odnosno osoba ne mora biti na tržištu da bi bila poduzetnikom poduzetnik može biti i netko tko radi u korporaciji znači kako, kako krenuti u nešto i kako odustati od tog nečega sad na temelju tvojeg iskustva imao si hvala bogu tako puno na temelju tvojeg iskustva što možeš reći da su nekakve preporuke po tvom mišljenju neki signali neki simptomi koji bi ti rekli eto sad u nešto treba krenuti a u nešto treba odustati prvo treba razgovarati s ljudima a ljudima, kupcima? Svima, apsolutno svima. I ako govorimo o nečem o proizvodu koji se radi za tržište, treba definirati kupce. Treba definirati one skupine koje će dati novac za to i razgovarati s njima. Oni koji ćete tapšati po ramenu i reći to ti je super, prekrižite ih i nikad više s njima o tome. Oni koji će te pitati najviše pitanja i postavljati problematične teze, s njima razgovarati što više, zato što niko nije toliko pametan da odjednom zna sve probleme koji će doći ispred tebe, mm -hmm. ali znaju probleme koji su ispred njih. I kad ti netko kaže sija set problema, to nisu tvoji problemi, nego njegovi problemi ili njezini. I sve što treba istražiti je koliko ti problemi zaista bole, a kad bole, koliko su spremni platiti. Okay. To, to je jedino sve ostalo je doslovno bulšitanje i trošenje vremena ok super a za onaj dio kad nešto treba odustati, koji su ono stvari koje primijetiš koje, koje si vidio koji su simptomi da sad nešto treba zatvoriti završiti kad nemaš više tih ljudi koji ti govore probleme koje imaju dobro, dobro ako radiš posao po ako radiš posao i odjednom uh, više ne nailaziš s onim novim što bih htio raditi Uh, na ljude koji imaju problem koji ti misliš da rješavaš, uh, to nije dobro. To, to je znak da to što radiš ne valja. Uh, jer jednostavno... Imaš možda neki primjer? Ono, da, da, to je malo da. Evo, na, Najbolji primjer mogu reći na primjeru locodelsa uh, Mi smo pokušavali tu u Zagrebu napraviti dostavu iz dućana. Groceries. Uh, ili uh, odi kupit svijeće pa napravi to. Ili... Uh, Odi uzmi račune kod osobe i odi u poštu i plati. Bilo što u tom stilu. Jednostavno nije bilo dovoljno ljudi koji su bili spremni platiti za to. I vrlo brzo smo shvatili zašto je to. Zato što ljudi ne cijene dovoljno svoje vrijeme u Zagrebu. Ljudi smatraju da je 40-50 kuna po satu previše platiti nekom drugom da odradi jednostavne poslove za njih. Uh -huh, uh -huh. A, a ne shvaću da u tih sat-dva oni mogu ležat, gledat TV, bit s djetetom, uh -huh. sjedit na pivi s frendovima, a, a ne čekat u redu u pošti recimo. Da. Taksirina na piju i sve, ne, ono nije 50 kuna, nego 100 vare. Da? <laughs> je vrednije. Ali dodana vrijednost a, gušta. Da, da, da. da, da, da. Uh, treba otići u gradu, centar i tamo tražiti parking ili tako nešto, ili izgubiti uh, vrijeme na tako nešto. Bilo bi zapravo dobro da plati taksistu da ga jednostavno doveze do vrata. Ali Čisto to to ne ljudi da... ne kuže kod nas. Mm -hmm. A ljudi koji odrastaju danas, znači klinci od 20 godina, koji odrastaju sa jeftinim prijevozom odnosno prijevozom u na kojem se zarađuje na kojem vozač zarađuje 20% posto je to ok zato što a, prijevoz ljudi i prijevoz paketa a, u samo u nekim situacijama je usluga s dodanom vrijednošću u većini situacija je to samo odrađivanje posla ništa drugo nekad su taksisti naplaćivali ogromne novce za to je, je, je. i nisu morali puno raditi a nisu kreirali dodanu vrijednost danas a, kad je tu uber i taksi je puno jeftiniji, je to skroz druga priča. Znamo više da to ne košta toliko puno i idemo koristiti to kao još jedan resurs da bi si oslobodili drugi resurs. Vrijeme. vrijeme. Jedini resurs koji ne možemo kupiti. Možemo ga nadomjestiti, možemo ga nekako skratiti, posložiti, ali to je jedini resurs gdje svatko od nas ima ravno 24 sata na raspolaganju. Sve što ti omogućuje da u tom trenutku možeš razmišljati ili raditi ono što donosi dodanu vrijednost A, evo jedan dobar primjer sad dolazi proljeća i ja sam siguran da ću u vrtu orezivati vočke ili tako nešto raditi. A, to nije puno posla A, mm -hmm. psihički se moraš pripremati dva sata za sat i pol posla ali to je sat i pol maltene bezumnog posla mm -hmm. u kojem mirne i čiste glave možeš razmišljati mm -hmm. o užasno puno toga i složiti planove Slušajte surove strasti da bi to napravio u normalnom danu a da ne radim ovakvu fizikaliju trebao bi sjediti dan dva tri dok mi se sve posloži mm -hmm. tako da po mom mišljenju uvijek trebaju biti nekakvi pandani na jednoj i na drugoj strani mm -hmm. koji će otvarat način razmišljanja mm -hmm. ne prema novim idejama nego jednostavno opuštati um da krene u nekom drugom smjeru. Znači u principu kažeš da je bitno odvojiti, da je bitno raditi stvari koje nisu umno zahtjevne, jeli? Da bi na temelju toga mogao raditi neke stvari koje su bolje ili, ili konkretnije. Bitno je raditi bilo što Dada. što te može osloboditi do te mjere da te pripremi za, za iduće korake. Uh, to, to može biti izlazak van S dečkima do pet ujutro i 14 uh -huh. Mislim, okej. Okay. Uh, to može biti orezivanje vočki. To može biti uh, sadnja i održavanje jagodnjaka. Mislim, stvarno, stvarno nije bitno. To može biti pisanje poezije, sviranje, skladanje. Uh, znači uop... bilo kakav odmak zapravo od... A, bilo kakav apsolutni odmak od onoga za što se trebaš očistiti. Uh -huh. I onda kad se očistiš i kad si spreman za to... Znači, analogno tome, zapravo taksi je potencijalno prilika da ti ne razmišljaš no. da. ćeš se sparkirati i tak dalje. Znači, dostava paketa isto, onak, ono, 50 kuna, ili ću razmišljati, ono, 15 minuta i onda ću tražiti rješenje. Mislim, evo, evo najbolji primjer, to se zna po Facebooku uzasno često. A, primjer Steve Jobsa i uvijek onih traperica i iste mm -hmm, dolčevite. Mm -hmm, mm -hmm. I frajer je imao, ne znam da li je to fake ili ne, ali 50 trednih dolčevita i 40 mm -hmm. traperica. Okay? A, i sad zamislite koliko vremena ujutro provodite mm -hmm. razmišljajući što ćete obući. Ja osobno ne želim razmišljati više od 15 sekundi. Mm. što ću obući, a to da. znači da li ću uzeti hudicu A, hudicu B, hudicu C uh, i pogledat uh, uvijek imam majice s natpisima koji natpis mi se sviđa za danas That's about it. Mm -hmm. i uh, imam samo jednu majicu koja ima dan u tjednu to je Friday i pazit da danas nije petak ako oblačim oh. tu majicu odnosno želim <laughs> obući na petak i to, je to. Da, ovo, i, to, i to je 15 sekundi. <laughs> sve, <dane. laughs> sve ostalo nema smisla uh, ovo što si rekao s parkiranjem mm -hmm. ti ako moraš uh, ići parkirat Znači, moraš tražiti parking, a moraš se živcirati oko toga. Trošiš vrijeme, a, trošiš sebe a, i moraš donositi odluke. Mm -hmm. a, ja smatram da u danu postoji određeni pool a, odluka koje možeš donijeti. Mm -hmm. Zapravo ima smisla. Puno je istraživanje u psihologiji napravljeno baš na tu temu. I ona knjiga od Kahnemana, Thinking Fast and Slow, ne znam je li čuo za nju. Bavi se u principu tome... Jedan od zaključaka je da izgleda da, da je, kako bi rekao, imamo nekakav barometar snage volje, ali u principu ako ga trošimo na nebitne stvari tipa šta ćemo obući, šta ćemo raditi, gdje ćemo parkirati i takve stvari, ostane sve manje i manje tijekom dana tog barometra za ono što bi stvarno trebali kvalitetno mm. odlučiti. Da. Odluke, da. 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 E, ja bih se na to nadovezao, to je, tako razmišljam, da svaka osoba u svom životu ima a, veliki pul snage odluka koje mora donijet uh -huh. um, ili možeš donijeti karikiram uh, milijun sitnih odluka uh -huh. ili možeš e, donijet do velikih okay. odluka okay. kroz Super. život da. Ja, u onom da. trenutku kad se potroši taj pol uh, kad si na nekoj rezervi toga uh, ta flaka Ili, može ti to odlučivanje postane navika pa je ono radiš automatski jer meni je to do, poprilično ono blizu automatike, nekaj, želim reći da je, ali u pet dana donijeti neku takvu ključnu odluku o kojoj smo pričali malo prije, ono, nije mi to onak nešto što bi rekao onak da je to predugačak proces. E sad, moje... Jer mislim da, da se to ono uprogramira um, ne? ono, ja sam osoba koja brzo stvara odluke, bile one dobre ili krive, ono, ja sam osoba koja brzo stvara odluke. Ok, ko je Stevica Kuharski onda? Jel inovator? Jel strateg? Jel taktičar? Jel ono, netko tko uživa u životu. Prodavač? Ko Salesman nisam, ali ja mislim da sam neko ko uživao u životu i da radi ono što ga voli. Uh, I samim time... Uživam u životu ili uživam u poslu ili jedno i drugo? To je isto. Ok. Za mene je posao i, i, život isto, to, je, to se ne može razvojiti. Znači onaj bullshit američki life job balance i te fore bullshit. -a. Što to znači? Što znači balans između života odnosno što, što je život u toj situaciji a, što to znači da posao prestaje u 17:00 pa počinje život a ne živiš od 9 do 5 ili od 9 do 6 polu si, znači da ne uživaš u tom što radiš na da. prvo dec's not the second ovo da je ima imamo onu dobro metaforu kao ono ako, ako se Brineš oko toga što ti je life-job balance, uh, negi si zajebo. Da, <laughs> imaš, imaš puno veći problem nego što misliš. Zajebi, koliko puta si zajebo, Snevica? Ba, brat, brat 500. <laughs> <laughs> Danas <je li? laughs> Zajeb proizlazi, po mom mišljenju samo iz neispunjenih očekivanja. Dobro, mm -hmm. super. Ako netko očekuje od tebe nešto, mm -hmm. ti ne ispuniš to očekivanje, zajebo si, mm -hmm. točka. Mm -hmm. Uh, ti ne moraš smatrati tako uh, Ti možeš imati nešto sasvim druga Užasno uh, je grozna situacija Kad si od druge strane isto očekivao nešto Druga strana to nije, nije očekivao Nije ispunila Sad imamo dvoje ljudi koji smatraju Da, s, da je onaj drugi zajebao uh -huh. A ne shvaćaju Ili ne razmišljaju o tome Da su možda i oni zajebali uh -huh. E tako da uh, Očekivanja treba jako dobro hendlati Prema drugim ljudima a... Koje savjete bi to dao na razne operative? Ne očekivati ništa. A, jer ako očekuješ nešto, sad govorimo o ljudima, odnosima s ljudima, ako očekuješ nešto, to se ne ispuni, onda moraš toj osobi dati drugu priliku. Ako daš drugu priliku, morat će dati treću. Ako daš treću, morat ćeš dati četvrtu i na kojoj prilici onda dolaziš do toga da to, to nije to da s tom osobom ne možeš raditi. Koja je ta prilika da mora A, biti? Da, ali to mislim da više ide u tome što točno očekivanje jesu, kako definiraš, mislim da je to više manje igra riječi, jel, u principu, da. mi smo tu, očekujemo da jel, se pojavimo u neko vrijeme, 10.00 ili tako negdje ovdje, da, uh, ono, naš, dođemo razumno obučeni, da, evo... Da dođemo obučeni. Da dođemo obučeni. <laughs> Iako je ovo sauna, pa zapravo... <laughs> da, ovaj, da, ne, da, da, da evo, svi gosti kažu, gosti... ono, oblačimo se nakon ovoga. <laughs> da, da, nakon ovoga. I, znaš, da imamo konobara koje donese piće, to su sve očekivanja. I to drugi ljudi zapravo igraju tu igru. Kako misliš nemamo očekivanja. Jesu tvoje očekivanja da sad ja tu pjevam hrvatsku himnu? Vjerojatno nisu. A to znači, doslovno u drugim riječima da očekuješ da ja ne pjevam hrvatsku himnu sad? Ne, ja mislim da si uh, za mene već objasnio sve. Uh, kad si rekao da igramo neku igru. Uh, ajmo igrati igre koje imaju smisla i Dobra. koje donose neku dodatnu vrijednost. Uh, nama smisla. Nama smisla osobno a, ovo što si rekao ako a, gost dolazi ovdje i očekuje da će dobiti piće a ne dobije piće jesmo ga zajebali ako je on imao očekivanje jesmo mm. tako da ne znam moja moja osobna filozofija je a, ne očekujem ništa a, mislim očekujem jednu stvar očekujem da da me ono neko neće izlupat a, zabit nož u leđa figurativno ali to to je to to je jedina stvar koju očekujem od ljudi Uh, tako da uvijek uh, ljudima pa kad nekom daš paket nekom vozaču daš paket da odnese ne čekaš da on to odnese. Uh, to se svaki vozač mora proći uh, test. Da, da, ali... I, ne, ne. E i na tim testovima se pada. Tako da realno uh, u lokodel sustavu govorimo o poslu. Uh, nema druge šanse. To je zero zero tolerance mm. policy. Ako okay. nešto nije odrađeno kao što je sustav očekivao znači ne ja kao osoba to je jako bitno A sustav, si a, sustav je mašina i sustav ali se ima, ne može ima nagovoriti kreatora. ima kreatora ali sustav ima vrlo jasne a, oznake a, gdje se ne može dogovoriti s njim joj pa znaš pa nisam Sorry. tako da a, u sustavima i u automatizaciji nema drugih šansi mm -hmm. i to je skroz normalna stvar to a, uber ako ja ocijenim nekoga s ocjenom 3 ili manje, mislim da je, da je to granica, a vozač isto mene ocijeni s ocjenom 3 ili manje, mi se nikad više nećemo susresti nigdje. Pa, dobro, no, to je pametno. Nisam, no. da li to wow. onda... Super. I ne možemo se nagovoriti nikako. Opis oci. Black Mirror, a? Da. Review-ovi. Super. Ali recimo kad pričamo o nekom sustavu koji... Evo recimo kažeš zero, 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 Tolerance Policy Lokodelsu, da li to onda ostavlja mogućnosti za neke nepredviđene situacije, bolesti, ne znam, neko je napravio sudar pa nije mogao doći pokopiti paket? To je viša sila. To, to je skroz. Tu je zero tolerance policy ako nije javio. Stvar je vrlo jednostavna. Znači, ako netko anticipira da će doći do problema, mora javiti. I tu vrijedi zero tolerance policy. E, a da bi preduhitrili takve stvari... Sustav sam anticipira takve stvari. Što no. znači, ako se paket mora prikupiti u 13.00, a vozač se ne nalazi unutar 2 km u, u 12.45, pali se alarm. Što se dešava i gdje je problem? To je to. Mm -hmm. Dajte probaj se prisjetiti u kojim situacijama je tebi bilo onako teško. Jesi ikad imao ono čisto da ti možda pomognem ili ne, ti slobodno odgovori kak ti, kak ti dođe. Jesi ikad imao ono situaciju, jebute onako, faka trebao sam otići do kraja s faksom X i ono ne jebate se svojim. Evo, to, ono, to, to to je sad vezano za hardcore biznis, je. To mi je palo na pamet. Koliko puta? Uh, Jednom ili dva puta. Ok. Ne. okay. I to je bilo 2009. a 2010. čini mi se, jedan od velikih klijenata regionalnih uh, koji su koristili moj software. Ta grupacija je radila 480 milijuna eura godišnje bankrotirali su mm -hmm. ja sam godinu i pol ili dvije prije toga rekao da smo još bili cura i dečko svojoj sadašnjoj ženi da uh, ne idemo van jer ja imam obavezu prema klijentima koji su tu, koji ovise o, o meni, mom se ostvaruju u mojoj podršci mm -hmm. i da ne možemo otići van. Godinu i pol dana nakon toga ovi propadnu i ja gledam ok, što sad? Uh, da sam otišao, ostali bi bez podrške, a mislim da flak. Uh -huh. uh, imali bi remote podršku. Da, mislim očekivanje je bilo kako može firma koja radi pola milijarde eura godišnje propast. To je bilo prvo očekivanje. To je, ne bih rekao da je to škola jer škola bi bila da se to dešava na redovnoj bazi, uh -huh. pa ajde ok, promete. Uh -huh. Što je to značilo za tebe kad su, uh -huh. kad su nestali? Uh, da ništa nije sigurno to je bio apsolutni mm -hmm. pokazatelj da nema baš nikakve sigurnosti ni za što koliko je to utjecalo na tvoju opreznost u budućnosti nimalo ozbiljno da to zato što krećem, krenem s povjerenjem na visokom nivou mm -hmm, mm -hmm. a i onda kad se ova očekivanja malo po malo malo po malo spuste to je to. Mm -hmm, mm -hmm. Jel bi rekao za sebe da si ono serial entrepreneur? A, jedan dio Ljudi koji razumije što znači serial entrepreneur to smatra uvredom. Javnost to općenito smatra pozitivnim nazivom. Ajmo prvo ovima koji smatraju to uvredom. To bi rekli aha, pokrenuo x firmi, jedna nije uspjela, jedna kak tak, ta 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 ta, ta. Kao ne, ne zna što bi sa sobom. Ok, sve pet. Javnost to doživljava aha, pokrenuo je pet firmi, je. Zato što je u cijeloj našoj regiji a, poanta u, u Veneti metriksu i o, ono što se vidi, onaj PR koji se stvara mm -hmm. oko tebe, ono što se priča, ono što izgleda dobro. A, nitko ne razmišlja o tome što je iza toga, mm -hmm. što je u pozadini i, i zašto neke stvari idu ili ne idu. A, ako sam pokrenuo brat bratu sedam ili osam projekata a, od kojih su pet a, dobili svoje firme i ako to znači da sam serijski poduzetnik, cool. Super, uh, ali ja se smatram poduzetnikom. Uh -huh. a neko ko je poduzetnik uh, bi po samo svojoj vokaciji trebao biti serijski poduzetnik. Uh -huh. Uh -huh. Ne, jer netko tko je pokrenuo jedan posao pa onda ne radi ništa osim toga, ali žive na toj staroj slavi, jej, to je uh, poduzetnik koji je iskoristio jednu priliku, a nije sam stvarao prilike. Šta je recimo sa osjećajem sigurnosti? Mm, ne znam što je to. <laughs> Šalim se. Ne, to La, je, to je dobro, ono što treba ispričati. Što, što, znači Memo sigurnost? očekivanja, ako sigurnosti Da. Što, što, znači sigurnost? Da uh, ti neće biti hladno, da ćeš biti sit i da nećeš biti jedan. Ako je to dovoljna sigurnost, super. Ja sad imam dijete od 15 mjeseci. Uh, ajde, treba biti sigurnost za dijete. To se na to to se posloži ali za nešto više od toga mislim da uh, ljudima koji mogu i znaju psihofizički su zdravi za radit da sigurnost ne bi uopće trebala biti upitna odnosno sigurnost ne, ne smije biti uh, na, ni na kakvoj listi prioriteta mm -hmm. u unutar eu se može ići raditi, onaj tko želi uh, stvarati svoju firmu uvijek može otići negdje uh, odraditi nešto kreirati novu firmu bilo što napraviti. bar danas uh, za doć do prve investicije za pokrenut projekt je strašno lako. Ozbiljno? Ja e, vidiš, mogu bi i tome. Jel me još nešto zanimalo. Jesi imao besparicu, tipa od 2009 do danas. Što je besparica? Što je besparica? Ono da Da, definirat besparicu. Da, da recimo ne za ne znaš, Za plaće, za plać. ne, evo, evo, Ja ću reći kriterij koji meni recimo to znači, mm. da ne može taksi. <laughs> ne, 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 zato što okay. takvi način koji, koji si smanjuješ vrijeme. Okay. Uh, uh, evo, evo jedna zanimljiva situacija, uh, ono ima takvih perioda, kad uh, znaš da idućih pet dana uh, imaš taman keša, osobnog keša koji ti treba, uh, koji si spreman potrošiti uh, na gablec. Mm -hmm. And that's about it znaš da nećeš ići na kavu znaš da nećeš mm -hmm. ići na pivu ali to je to mm -hmm. znači da si taj dio posložiš sve po mom mišljenju sve što je iznad toga je ekstra mm -hmm. Mm -hmm. A, okay. Ali opet dolazimo do očekivanja koja očekivanja ja imam od sebe i mm -hmm. koja očekivanja ja imam od života mm -hmm. a, da li to znači ali i onda s druge strane a, kad imaš ako imaš a, sramit se toga da. što to znači Znam, zašto bi se netko trebao skrivati ili sramiti Ako ima uh, Isto tako zašto bi se netko trebao skrivati i sramiti Ako nema uh -huh. A hoće Pod hoće mislim raditi uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. To je to na, U biti ideja podkasta je da otkrivamo stvari koje, Jer ono, ljudi nas doživljavaju Onakak nas vide danas Tako da istina je imao si na, ne, Znači svi U poslu je situacija ovakva uh, Ako je frka s plaćama Ako ne može za plaće svi ljudi trebaju znati zašto se nema zaplaćen. Uh -huh, uh -huh. To nije zato jer uh, si je direktor kupio auto, jahtu, bilo što. Uh -huh. To se zna. Ovi nisu platili, ovi nisu platili, uh, investitor kasni. Uh -huh, uh -huh. Kad je sve otvoreno i kad se zna s normalnim ljudima se sve može dogovoriti. Što je najgori savjet, savjet koji si dobio tijekom ono poslovanja uopće. Baš ono najgori savjet. Bravo, to ti je super. Uh -huh. To je. To je ono najgore što možeš čuti. To ti može samo neprijatelj reći. Uh -huh. mm, najbolji savjet koji možeš dobiti je kom to treba. Uh -huh. Uh -huh. Samo to. Uh -huh. I, I onda da te pegla jednostavno go, go, ogoli o, to do kosti. Kome, kome, kome. I, ako, i, i, i da te jednostavno natjera reći nađi mi zajedničku osobu koju ti i ja znamo kome treba to a naj, gore, najgore najgori odgovor na to pitanje svima to, treba. Svima to je... svi, svi, svi će to kupiti ajde jer znaš koliko Kineza ima, pa sva... <laughs> da, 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 da. <laughs> jo, Tr tržište je 4 milijuna ljudi, pa da svak... <laughs> 1%, 1%. posto, jedan posto. da. Jedan posto, jel, se svodi na to da jedan posto prvo treba čut za tebe, pa onda idemo. Rekao si da je izrazito lako dobiti investiciju, na? Mislim da je to ono fakat praktično velju ako možeš, vrijednost ako možeš ono tu stvari, tu, tu dati ono par stvari. Znači... Sa, treba, treba, napraviti ravno dvije stvari. Uh -huh, uh -huh. Ništa više od te dvije stvari. Uh -huh. Ogoli do kosti kome to treba, doć uh -huh. doći tom nekom i uzeti mu novce za to. Prodati mu uh -huh. to. Govoriš o investitoru ili govoriš ono o kupcu? O, ili genera. Prvo o kupcu ok znači prvo, prvo nađeš kupca kom treba što god, što god da radi uh -huh, govorimo uh -huh, o poslu uh -huh. a, ako radiš nešto za što ne misliš naplaćivati, to je hobi uh -huh, uh -huh. to je druga stvar uh -huh. to radiš za gušt za dobrobit zajednice to je super uh -huh, uh -huh. ako radiš nešto gdje želiš kao nus proizvod dobit novac uh -huh. to je posao uh -huh. i ako ja dođem tebi a, i ti kažeš što mi zaista treba ja ti želim platiti to toliko a, ok kad nađeš dovoljno takvih uh -huh. a, prvo prvi savjet je nađi dovoljno takvih uh -huh. za pokrenut posao da ti ne treba investicija. Uh -huh. Uh -huh. Jer kad to napraviš, par nekakvu stabilnost od kupaca uh -huh. od tržišta i onda te investitori primijete. Uh -huh. uh -huh. I to onda, znaš i onda se ona uh, skala vaga kad si ti dolje investitori gore, jednostavno počne okretati u tvoj uh -huh. korist. Uh, to je to. Uh, znači prvi korak nađe kupca to je jedini to, to je osnovni botru, korak da tako. jer u, u startup svijetu svi zaboravljaju na to uh, i zanose se velikim strategijama velikim vizijama mm -hmm. a niko ne izađe van i proba prodati to mm -hmm. uh, i naj jedan zaista praktičan savjet ja ga ne prakticiram često ali kad ga, pr kad ga prakticiram uh, doslovno padem na guzicu od toga uh, nedjelja ujutro deset sati na plac. Na mm -hmm. nastupi nastupi gledat ljude i gledat prodavače za štandovima na placu. Voća i povrća. Gledat Absolutno. muljatore koji ti prodaju Absolutno. banane bez računa i aplicirat to što radi na tvoj biznis. Aha, bravo. Sales. Samo tako. Ali to, to nije samo znači. sales. Pazi, to, to je i znači. taktika. Jer shvatit ćeš da svaki prodavač ima svoj tip kupca mm -hmm. Oni koji svi, sve no, svaki vuku za rukav svaki. Uh, Ti najmanje prodaju Jer su dosadni Aha. Aha. I naučili su biti dosadni Ali ulažu puno energije na, to, na ta povlačenja za rukav mm -hmm. Da dođu do ljudi I to je ono svima treba pa ćemo mm -hmm. oguliti I onda kad pogledaš ono što imaju na štandu Imaju sve što i svi ostali mm -hmm. Kad malo bolje pogledaš shvatit ćeš da samo jedna ili dvije osobe Imaju orahe i to Aha. je sad situacija ili su se odogovorili na placu da će samo oni imati orahe ili samo oni zaista mogu imati orahe a kad dođeš po orahe tamo Aha. prodat će te još nešto drugo Aha. jer uvijek će imati nešto oni dobri će uvijek imat nešto što će te okupirati privući da dođeš baš njima to je diferencijacija ili dodana vrijednost tako je na placu znači ovdje ne govorimo o Uberu u Locodelsu, Airbnbu ovdje ne govorimo o high tech kompanijama ovdje govorimo o placu i ne može mi niko reći i ne može mi niko reći da nemam vremena otići u nedjelju u 10. jutru, biti sad vremena na placu zima mi je, vruće mi je, doslovno ne seri odi, sjedni, gledaj i zapisuj to je ono, MBA je samo takav i onda odi u drugi kvart vi što se malo drugačije ponašaju ali imaju isto. Super. To je jedino istraživanje tržišta kako raditi sales strategije Super. koje možeš dobiti. Ajmo ovak, znači ja dobijem ideju, okay? uh, I napravim, uzim si popis ljudi koje imam ono, u svojoj nekoj bazi. Što da radim? Znači neću ništa ići raditi ako ne vidim da imam kupce, zar na? To je tvoj savjet. Da. Prvo moraš, ovaj popis koji imaš mora biti, uh, te ljudi moraju moći imati koristi od tvoje ideje ono znači imamo neku bazu to ono, ajmo reći 500 ljudi ovako okay, još da, da jer imaš ajmo reći da imaš što radiš znači nisi još počeo sa razvojem proizvoda znači tvoj savjet je da prvo tražiš kupca dođeš do, kup... dođeš do njih sa svakim od njih se osobno nađeš uh -huh. i pustiš ih da pričaju uh -huh. ti ne postavljaš pitanja uh -huh. Uh -huh. postaviš im ono ravno generičkih pet pitanja ali pustiš ih da pričaju o svojim problemima Koji imaju u poslu ali ih malo navodiš ne ne, okay. ne smiješ ih navoditi oni ti moraju pričati o problemima uh -huh. moraš ih, moraš ih imati dosta 50 ili više uh -huh. iz uh, slične branše uh -huh. da bi razgovarao s njima uh, na tih 50 ćeš shvatiti da postoji karikiram njih petnaest uh -huh. koji imaju tri slična problema koji ne moraju, moraju imati veze s onim što si ti mislio raditi uh -huh. okay. ovdje rješavaju ta, ta tri problema uh -huh. napravi neki sitni prototip i odi do njih i reci gle, izdoli. Super, znači, jel bi ti rekao da, si, da bi možda, ako nisi, da bi bio fan ovoga, one pretpostavke ili ti uvjerenja, don't follow your dream, follow the green. <laughs> mm, ja, bi, ja, bi, to prije rekao, <laughs> dobro pitanje, nemoj se zaljubiti u rješenje, mm -hmm. nego u problem. Bravo, super, dobro. svaka To, to. Okay. to. to je to. to. Jer ako, uh, ako se zaljubiš u svoje rješenje, mislim, good luck. O, ona, sam, sam sebe. Znači, to to se ima, to uvijek dešava. Da, ono imaš ideju i hoćeš baš tu ideju baš to. svoju napraviti i silom ono... Da, kurat, po cijenu svega. Da, da. Da. <laughs> Šta ako je moja ideja toliko revolucionarna i dobra da je niko da sad nije smislio, što naravno je ali fel samo po sebi. Znači, tipa ono, kad su spomenuli Steve Jobs. Ok, znači da znač, Steve Jobs nije bio ono, tiranin koji je gurao svoju ideju iznad svega ili Bezos koji je ono, Amazona koji je ono, još mm -hmm, veći mm -hmm. tiranin koji gura svoju ideju gazi i sve ostalo, ne bi nikad napravili to što jesu. To je tipičan vjerojatno krivi odgovor na, na, uh -huh. na tu situaciju. Prva stvar, u Zagrebu smo, nismo u Kaliforniji. To je, to je osnovna sad razlika tu. Drugo, imaš pravo i slažem se, svatko od nas može imati revolucionarnu ideju koju nitko drugi nije smislio, niti ostvario u našim glavama. To smo mogli samo mi. U stvarnom svijetu tu istu ideju radi petsto drugih ljudi. Mm -hmm. Čak i ako si vrhunski mm -hmm. znanstvenik i uh, u tajnosti na sveučilištu XY u laboratoriju razvijaš nešto u istom trenutku postoji bar pet timova vrhunskih znanstvenika na drugim sveučilištima mm -hmm. koji rade istu ili vrlo sličnu stvar. Mm -hmm. Jednostavno uh, znanje uh, kao kompletno znanje uh, društva je toliko veliko da Uvijek netko radi isto ono što ti radiš. Uvijek. Okay. Samo je pitanje u egzekuciji. Kako ćeš ti to odraditi? Na nekom tržištu, na našem tržištu, uh, ako nešto radi imalo dobro, na drugim tržištima bi to trebalo raditi puno, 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 puno bolje. Mm -hmm. Kad pričaš, a, meni je onako full full. Uh, je kao da si onak da kao da tvojim umom dominira sales mindset. ja se donekle mogu složiti s tobom, uh -huh. a, zato jer kroz cijeli moj poslovni život, život, uh -huh. a, mogu prodati ono u što vjerujem. Uh -huh. Ti si rekao sales, ja bih prije rekao da je to strast. Uh -huh. to I, da. I i mislim da se to vidi. Da. Mislim da se to vidi i, i nisi prvi koji je to rekao. Po, ono, strast, ono za str, str, Strast, za onim što radiš i što voliš. Uh -huh koje skillove bi rekao da mora imati nekakav uspješan poduzetnik, odnosno bi trebao imati one koji će postati uspješan. Tako je. 24 godine, 23 godine, 24 godine da. izlazi iz faksa. Ili ne. Znači, ili ne, ne izlazi iz faksa sve jedno. Koje skillove treba? Apsolutno neustrašivost. I u tim godinama, što god ti neko rekao, to što radiš lupac, ono, godinu dvije. U... Znači, dvije godine, ajmo dalje. Da. Jer, ide ide. Jer u tim godinama si možeš dopustiti uh, riskirati sve što imaš jer nemaš ništa. mm -hmm. Uz 40 so, ne možeš riskirati, mm -hmm. ali sa 20, 22, 25, uh, ako si dobio auto od roditelja, treba ti novac za posao, auto je 10.000 eura, nemoj me zezati. Prodaj auto od 10.000 eura, kupi si auto od 10.000 kuna i vozi ga. Imaš li, ti, imaš li plan tipa, ono, ne, this time next year, <laughs> Imao sam kad sam bio mlađi jer sam htio do trideset vozit uh, Jaguara. Uh -huh. E to se nije desilo. I od onda više nemam planove za auto. <laughs> <Okay>. <laughs> Očekivanja i razočaranja. Da, ko je najskuplja okay. stvar koju si kupio ono, baš koja je luksuz, ono ajmo reći, a ono, nije, nije potreba ti kao poduzetnik uh, Ovaj auto možeš smatrati. Im. Mislim to je auto koji troši i četrnaest litara benzina. Tako da ok, to uh, da li ga mogu prodati i voziti nešto manje trošu? Mogu bi ali da. zašto? mm -hmm. Gadgeti, a, da, znači, gadgets, so da, i, da, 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 Čime se baviš. Mm, Odla, ne, zašto, no, tipa pri, pri, zona, pri od... deseta petiče, godina, Prije deseta godina sam, uh, ja sam uvijek imao fetiš na telefone. Uh, svoj prvi skupi telefon sam kupio dvije i četvrte, čini mi se, i to Nokia 7650. I trebalo mi je mjesec dana dok se nisam rekao, ok, glupo ne jan, sad kad se potroši 4,5 kuna na telefon, uh, sad ćeš vratiti te pare nazad, tako što ćeš programirati igre i aplikacije za taj telefon jer se može, nešto će se desiti. I desilo se i vratilo se nazad. Mm. Više struko, tako da, mm. <laughs> ajde. To je bilo to. Evo sad sam nedavno akvizirao jedan stvari iPhone X, o. O. nakon 3-4 godine povratak u iOS svijet što se telefona tiče. O. I to smatraš kao luksus? To je ono što tebi To je iber luksus. Dobro. Točka. Telefon koji košta više od 2000 kuna je iber luksus. Točka. Ok tako da to, fino, to nije fino. Uh -huh. mislim da nisam rastrušan uh -huh. uh, odnosno na, nisam škrt uh -huh. da ono daleko od toga ali škrt sam prema sebi uh -huh. Uh -huh. i mislim da je to ok onako, uh -huh. jer meni osobno ne treba puno uh -huh. i onda da bi reci obitelj tvoja znači tvoja žena je li ona poduzetnica ili nije ona je revizor uh -huh. ovaj, ona je radila u KPMG-u 11 godina Uh -huh. Mislim da tako i sad je u Diloitu. Uh -huh. Kako bi njen stav prema uh, Tvojim Pa njena obitelj je poduzetnička uh -huh. Njen deda uh -huh. je otvorio obrt 78 uh -huh. uh, I to kad se moglo Preregistrirati u firmu uh, To su i napravili I ta firma radi i danas uh -huh. Uh -huh. Tako da to je Mislim po, podrška poduzetnicima znači, mora, dolaziti siga, da, firma, to, negdje, mora dolaziti iz obitelji Na, firma klima termija smo tu negdje da podrška mora dolaziti iz najože okoline podrška poduzetnicima mora dolaziti iz obitelji i najbližih prijatelja moji svi najbliži prijatelji su ili poduzetnici ili djeca poduzetnika pa se sa samim time i sami poduzetnici ili su vrlo blizu tom načinu uh -huh. razmišljenja. Uh -huh. Jer s vremenom shvatiš da ljudi koji se bave poslom, poduzetnici, baš poduzetnici, ovdje ne govorimo o menađerima uh, hardcore biznisu, uh, nemaju iste teme za razgovor s ljudima koji nisu poduzetnici. Absolutno, da. I tu se onda veze jako lako mogu gubiti. A s druge strane, moji dečki iz gimnazije, znači mi se znamo od 93. jeseni, uh -huh. i mi se trudimo bar jednom u dva tjedna vidjeti, svi zajedno. Uh -huh. I to je Super, super 25 godina će biti ovaj moj uh -huh, da. Uh -huh. da. I stvarno se to trudimo Ajde do, do pred nekakvih 6-7 mjeseci Smo se vidli svaki petak uh -huh, uh -huh. Ali doslovno svaki petak I to je u kalendaru bilo Sad vremena, točka Tu uh -huh. nema odmaka ili ništa Jedini, ako si u Zagrebu I ako ti no, djeca nisu bolesna uh -huh. Na kavi si uh -huh. Sad vremena tu prođeš Izjadamo se jedni drugima što je Onda me žena često znala pitati pa o čem vi pričate svaki petak? Mislim, često je to znalo biti dva i tri sata. Mm -hmm. Što vi radite tamo? Pa evo, pričali smo o avionima, a, pričali smo o igri. I onda je ona znala pitati, pa koliko tih aviona ima? Pa, o, za, zašto je ono, F-14 Tomcat on bolji od... Znači, dolaziš na reviziju nakon ovoga. <laughs> da, da. Znači, je, je, jer, me, jer me pita, ok, kako su dečki i, i i žene im i djeca? <laughs> Povolj valjda dobro, mislim. <laughs> Kaj Niko na, se, nije <laughs> da, se nije ništa žalio. Ali, kao pa malo bolestni šmrkavi, ali to, je, ali to su stvari koje se prođu u dve minute. Aha, dobro. Ima, na, dobro je, ma da. Sam, Neko ne gono je avio. Da, da. ti te ekipe, ono nisu svi poduzetnici, zar Jesu. A jesu? Jesu. Okay. Okay. Svako ili vode svoju firmu ili, ili imaju obiteljsku so, firmu. ono ko mastermind zapravo jel znaš koncept ono ideju mastera da mislim jel bi mogu reći nešto tog tipa ono da, da, da ima i tih elemenata ono u tom pa ili ne, ne? ne znači skroz ono odmak od posla ne. Mi, mi tamo malo razgovaramo o poslu više razgovaramo o idejama a, i o jedne stvari jako često razgovaramo o, o geopolitičkoj situaciji jer <laughs> naime, kako uh, kineska ekspanzija na Afriku utječe na Europu uh, slika toga je Znidršić. Uh, da, da, da. da. Abesini. Abesinija. To je to. To je apsolutno to. Uh, i, a pandan tome, uh, on, ona ekipa koja više voli nogomet i sport nego mi, uh, da razgovaraju o sportu. Ista stvar. Mm -hmm. To su oni pravi, besmisleni muški razgovori u kojima se mi znao i posvadit. Prije iPhone'a i prije mobilnog interneta smo se Zajs, stvarno smo se znali posvaditi. A, a sada... Really? Nije. Tup. Google. Google. Mm -hmm. Evo ti je. Aha, dobro. Mm -hmm. Tako da nema više tih nekakvih žustrih svađa i opravdavanja kad smo igrali EVE Online. A, to je užasno kompleksna igra. Onda je bilo, vagabond može ići 18 km u sekundi. Ne može. Mislim, može ako imaš cijeli snake set pa bi mogao. Ne, ne, ne. Ja sam, znam jedno koji je išao ovako... Guys. <laughs> I to, to, ta rasprava je znala po pola sata. Kako napraviti ovo nešto? A sad samo nađeš, aha, stvarno može ili ne može, ok, dobro. I da je sad bolje ili prije bolje? Prije bilo više strasti. Okay. Lako, baš smo se znali i držali smo se vrlo čvrsto stajališta. Vrlo, vrlo, vrlo. A danas kad se sve može provjeriti, odnosno danas kad možeš doći do informacija vrlo brzo i ako je si sposoban sam isfiltrirati i posložiti... Za ništa se više ne držiš čvrsto. I to je onaj moj, moj stav od početka. Nema čvrsto ne, mm -hmm. nema ni čvrsto da. Mm -hmm. Ima ne ali i ima da ali. Mm -hmm. Zašto? Zato jer u svakom trenutku može doći neka informacija dodatna. Mm -hmm. I koja mijenja koncept u potpunosti. Mm -hmm. Super, super. I like. Bravo. Super. Drago mi je da si bio tu. Da, Stevica, hvala ti na... Hvala na pozivu. A, Sve, ćemo ga ubrano. predstaviti. Stevica je... Stevica Kovarski je